Najtrofejniji Evropljanin svih vremena, sve što je dodirnuo, pretvorio je u medalju. Najbolji timski obrambeni igrač u evropskoj košarci do danas. Bio igrač koji je stvorio ravnotežu između individualne i timske igre, a igrao poput najboljih pasera svih vremena u svjetskoj košarci. Uvijek kažnjavao svaku nepravilno postavljanje obrane. Prvi igrač koji je igrao na visokom postu poput playmakera. Prvi igrač koji je nakon hvatanja odbijenih lopti imao prijenos i realizaciju. Bio je suptilniji od drugih igrača, bio je na tim pozicijama. Nešto ala Kukoć danas. Imao je viziju igre, imao je viziju igrača, imao je viziju buduće košarke. On je mogao u ono doba držati cijelu protivničku ekipu u odbrani, a isto tako je bio nenadmašen kad je igrao u napadu. Prije svega morao si igrati protiv njega tehnički. Ako si išao na snagu u startu, bi izgubio jer je imao veliku tehniku i veliko znanje. Bio je raznovrstan igrač koji ti je mogao pogoditi sa daljine trice i znao sve napraviti pod košom. Jedna od prvih stvari koju je Krešo tada bolje od nas izvodio je bilo dodavanje iza leđa, gdje su treneri ga ne odobravali i vikali nemoj to raditi. Međutim, on je to super znao izvesti i bilo je lijepo vidjeti, to su bili čak i atraktivni potez. Druga stvar koju je Krešo, bez obzira na njihovo negodovanje, on vrlo često izvodio, to je takozvani šut iz piruete. Osim što je bilo lijepo za vidjeti i efikasno. Kažem, ako si s njim odigao neriješeno, ajmo reći što je bilo ravno pobjedi. A još, ako čisto da te ne izludi i ako te ne napravi smiješen na trenutku, onda je još jedan dobitak. On je prvi igrač koji je otišao u Ameriku, on je prvi igrač koji je došao u All American, on je prvi igrač koji je igrao u All Starsu. We thought he was a very unique and exciting player, so I recommended that we draft him in the 73 draft. If you ever get another Krešo Bučovci, send him over. Do njegovog pravog dolaska na scenu mi smo nekakvi kompleks Rusa, nakon toga 12 pobjeda uzastopnih sa Rusima, 12-0, zahvaljujući tome smo došli u sam svjetski vrh, prešao tu imao odlučujuće ulogu. Slušaj, Krešo je bio ono što malo ko može biti. Krešo je bio nešto više nego igrač. On je bio i prijatelj, on je bio posebno nešto nadarenoga.